A na početku ove večeri prisjetit ćemo se i jednog od najvećih, ako ne i najvećeg, najboljeg, najdražeg čovjeka bez kojega smo ostali prije 20-ak dana, točnije 29. srpnja, a prisjetit će nas na njega i neke od pjesama koje ćemo večeras čuti, ali prisjetit će nas i gospodin Siniša Škarica, kojega pozivam da nam se pridruži ovdje na festivalskoj pozornici. Dobra večer, hvala na finoj najavi. Dakle, iz tvornice glazbe još jedna priča iz Dubrave. Najprije sam čuo taj glas, te vruće srpanjske večeri jednog ljeta 67. godine. Pastiona, ja mislim, nisam siguran, dopirao je pa sve do Splitske rive. Pjevač se opraštao pjesmom sa svojim bendom. Bend je bio Batali, pjevač je bio Oliver Dragojević, a pjesma The Sun Ain't Gonna Shine Anymore, tada već neko vrijeme, jedna od najvećih planetarnih uspješnica. 7 godina poslije smo se isreli. Ja sam počinjao kao urednik u Jugotonu, a on kao solo pjevač. Pjesma, The Sun Ain't Gonna Shine Anymore, proći će neko vrijeme, pretvorit će se u sjaj u tami, pjevat će jedan novi glas za novi naraštaj. A Oliver će već tada biti zvijezda posebnog sjaja. On će zajedno sa svojim alter egom, autorskim alter egom, velikim Zdenkom Runjićem, sa Stipicom Kalođerom, pjesnicima Zupom, Fjamengom, Popom, sa Dragom Britvićem, sa Krstom Jurasom, težiti da se izdigne iznad trivialnosti tako imanentne zabavnoj glazbi. Da, kako bi rekao naš Arsen, bude iznad onih šlagerskih drtina, banalnosti šlagerskih drtina. To će se početi pretvarati u nešto što će se nazvati, ne možda baš sretnim nazivom, dalmatinske šansone. A to će stajati i na početku kao putokaz ovoj našoj šibenskoj šansoni koja već traje punih 20 godina. Oliver će nastaviti sjati punih 50. Doći će Cesarica, Džiboni, neki novi klinci, Splitska dica. U tim trenucima znao sam mu često puta reći, u šali naravno, i nadam se da se Splićani i Velolučani neće zbog toga ljutiti, da on svoju jedinstvenu muzikalnost možda treba zahvaliti tomu što su zapravo Dragojevići podrijetlom iz Šibenika, najraspivanijeg grada na svitu, kako mi znamo sami sebi tepati. A naravno, bila je to aluzija na poznatu plemićku obitelj Dragojevića, tu imamo iza i njihove stube, koji su bili protivnici Venecije i zbog toga su bili izgnani iz svoga grada, to u 15. stoljeću, i otputili su se negdje na jug, tamo su našli svoj dom i čini se upravo na Korčuli. No dobro, znao sam ja to reći Jasni Zlokićkoj, ako niste znali, i ona je također rođena Dragojević. Ali nećemo sada o korijenima. Oliver je zaslužio svoje mjesto velikana u hrvatskoj popularnoj glazbi svojom iznimnom muzikalnošću, svojim darom, rekao bih i sa posvećenošću, sa predanošću i odgovornošću prema sebi i glazbi koju je nosio u sebi. Napustio nas je prerano,
ostavio nas je tužne, ali nas je ostavio i prebogate svojom divotom pjevanja, kako sam jednom napisao. Ostavio nas je da slijedimo onaj sjaj u tami ili kako se prvih dana, tužnih dana ovoga kolovoza često govorilo, da slijedimo njegov trag u beskraju. I zato trag u beskraju.